Kao što upravo rekao, ja o tome prestati govoriti neću. Biće govora jer ću nametati tu temu. Sjetite se slučaja afere Plin broj 1 i na plin. Sjećate se milijarda kuna kada je nestala. Iz HDZ-a, s njihovih užih krugova su mi javili kako su na užem sastanku s premijerom Plenkovićem dobili jasan naputak od premijera da se samo mora prestati govoriti o aferi INA. To se dogodilo. Vi ste sedma sila. Znam da imate urednike, znam da vas sprječavaju određenim objavama, ali morate inzistirati na tome. Uvijek spominjem predsjednika Nixona. Da su mu bili hrvatski mainstream mediji, on bi dan danas bio predsjednik, posthumno. Dakle, mediji ne smiju prestati pisati dok se slučaj ne rasvijetli, dok se ne procesuira i dok se ne vrati otuđeno. Isto tako je moja obveza kao saborskog zastupnika. Ali moramo jasno naglasiti. Sadašnji DORH jest blokiran i uvelike korumpiran od vladajuće strukture i ne radi svoj posao. Nečinjenje, kao što rekoh, jest kazneno djelo i osobna odgovornost tih ljudi koji predvode DORH i morat će za to odgovarati.